Evo još jedna pjesma iz moga pladnja i ne očekivam od vas da razumijete sve što predstavljam ovdje kroz ove tekstove, ali ja ću vam se nametnuti i vjerujem da ćete prihvatiti to moje namjećanje kao prijateljsko. Ovo je jedna divna priča, iskrena. A sad ide jedna pjesma da završimo ovaj grezni moment, cijeli pozitivni, emotivan, kao svaki ima svoju pjesmu o majci, tako evo i ja imam jednu pjesmu o majci za the end of this story. O majci i roditelji. Idemo. Vječna ljubav. Moramo voditi brigu o roditeljima. Tek kad se maknete od njih shvatite koliko su oni bitan segment u našim životima. I nemojte griješiti. Ej majko, oprosti što se dere. Znam da nekad nema vjere. Vrijeme je razlog s kojim opravdavam postupke. U stalnoj utrci za nekom. Svijetli u budućnosti. Zaboravim na drage ljude što su me odgojili. Život mi je ukuzan da sam nervozan i planem. I znam da radim krivu stvar, ali ne mogu da stanem. Ne mogu prestati razmišljati, svoje probleme znam. Treba mi malo vremena i moram biti sam. Znam da sama si ti u stanu cijeli dan. I da majka si tvoje djece koju rijetko kada vidiš. Razdvojio nas je život i različita iskustva. Razdvojio nas je život bez ikakva uputa. Poznam tvoju gorčinu u prsima preko svoje, a nije ni približno ista ko u majki koje doje. Boje su nam iste u venama, djeca vole. Nekad napravit ću grešku, ali ću uvijek biti tvoje jedino. I nakon svađe zavlada ona preglasna tišina. Grižnjom savjesti ispunjena drbu šašovina. Riječi su ispaljene po meci, nema povratka. Povrijedio sam majku kao nikada dosad. A možda i nisam jer sam stariji pa shvaćam. Pa mi male stvari teže pada dok filmove vraćam. A vraćam ih u djetinjstvo u razdoblje rata. Vraćam kadar ispred lica overdoziranog brata. Nije lako biti roditelj u struji dva sistema. U onom imali smo nešto, u ovom ništa nema. Srušena je ideja o boljem životu i danima. Nestala je u suzama stare što plaće satima. A ja i brat smo izbijali frustracije po cesti s ljudima koji ti što su se učili jesti. Neki su zaglibili dublje, u beton tresli. Neki naučili na greškama starijih i bili svjesni. Što smo vas napravili da budete večeras s nama i dobro večer i dobrodošli na početak festivala Estetik. Ja sam otpisan animator, sa mnom je bio Babu Cefe i hvala cijeloj organizaciji, a vi dalje slušate Estetik. Hvala lijepo.